Prema podacima koje su Zavodu za javno zdravstvo Varaždinske županije dostavili liječnici primarne zdravstvene zaštite, do sada su na području Varaždinske županije službeno registrirane 32 oboljele osobe od gripe. Kada se početak sezone i broj oboljelih uspoređuje s podacima od prošle godine, prema riječima voditeljice higijensko-epidemiološke djelatnosti Županijskog zavoda za javno zdravstvo Katice Čuse-Kadamić, većih odstupanja nema. Prema ovim prijavama koje smo dobili, oboljevaju nam najviše radno aktivne skupine, znači tamo od 20 do 65 godina starosti. Djeca još ne. U laboratoriju Nacionalnog referentnog centra za gripu potvrđen je virus gripe tipa A. U Zagrebu je izolirani virus H1N1 pandemijski 09, znači to je onaj pandemijski soj virusa gripe koji nam se po prvi puta pojavio 2009. godine. I od tog razdoblja do sada on je stalno prisutan, što je i razumljivo, zato jer je to novi virus gripe i koji djeluje na neimunu populaciju. Znači, to je nešto novo što od 2009. mi svi prihvaćamo, odnosno oboljevamo od toga. Gripa počinje izraženim općim simptomima infektivne bolesti. Svake godine ponavljamo da je gripa teška zarazna bolest koja počinje naglo sa visokom temperaturom, sa bolovima u mišićima, s globovima, glavoboljom, sa respiratornim simptomima u smislu šmrcanja i kašlja. Može se komplicirati i toga se u pravilu najviše bojimo, zato uvijek i upozoravamo na opasnosti gripe. Liječi se simptomatski. Počinje se uvijek liječiti sa lijekovima protiv temperature, analgeticima i antipireticima, skidati tu temperaturu. No međutim, ukoliko nakon 3 dana bolesti ne možete sami okupirati simptome i oni su sve gori, u smislu da se pojačava glavobolja, da se pojačava kašalj, da vam je uistinu svakim danom sve lošije, a niti malo da ste na istoj razini ili mrvicu bolje, svakako se morate javiti onda liječniku, jer tada se već može otkriti i neka prva komplikacija od virusa gripe. To obično govorimo za starije osobe i osobe koje boluju od kroničnih nezaraznih bolesti, jer se njima hoće komplicirati osnovna bolest, pa je onda virus gripe samo zadnji okidač u jednoj čitavoj kaskadi negativnih događaja za zdravlje. Kako je gripa neugodna bolest s mnogo potencijalnih komplikacija, najbolje ju je u potpunosti izbjeći. U sezoni gripe, ako se niste cijepili, ja uvijek samo preporučujem izbjegavati zdravstvene ustanove. Znači, odlazak tamo gdje ima bolesnih ljudi, ako je ikako moguće, izbjegavati velike skupove ili nekakva druženja velika, provjetravati prostore, šetati u prirodi, zdravo se hraniti. Fizička aktivnost svakako dobro doprinosi zdravoj kondiciji tijela, a to nam je nespecifična obrana od svake zarazne bolesti. Voditeljica Čusek ističe i kako je zadovoljna ovogodišnjim procjepljivanjem protiv gripe. Ove godine smo jako lijepo potrošili sve naručene doze cjepiva koje smo tražili. 2 puta smo dodatno tražili još količine cjepiva protiv gripe i ukupno naši građani su potrošili 20.000 doza cjepiva protiv gripe. To je porast u odnosu na prethodnih godina. To je onaj dio koji je potrošen besplatno prema indikacijama koje je dao HZZO. Jedan dio stanovništva se je cijepio kako da si je kupio cjepivo, a o tom podatku mi ne znamo. Iako cjepiva zbog dodatnog naručivanja kod liječnika primarne zdravstvene zaštite još ima, zavjerovati je kako će se i ona ubrzo potrošiti. Kako će gripa na našem području biti prisutna negdje sve do 4. odnosno 5. mjeseca, preporuka voditeljice Čusek je da oni koji se još nisu, neka se cijepe i tako zaštite od ove akutne zarazne bolesti.